Mir Hrvatske dolazi se za zamjenika ministra, red je čaršijski pokazati ovdje neki reciprocitet i meni je drago da je Ana Triš danas imala debi, svojevrstan debi, koji nije bio nikakav debakl, naprotiv, kao zamjenica ministra vanjskih poslova, da razgovara sa svojim kolegom iz Hrvatske. Kada u pitanju radni ručak, pa eto, što kažu, radni ručak tretirajte na neki način kao sastanak sa HNS-om. Pošto nismo prisutni na sastanku sa HNS-om, koji ne mislimo da je bio potreban, i pošto onda i radni ručak tretirajte tako.